O nagodbi u Agrokoru razgovaramo uživo u studiju sa Ljubom Jučićem, profesorom na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, bivšim ministrom u vladi. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Jučiću, što znamo u ovom trenutku zapravo o samoj nagodbi? Znamo novu vlasničku strukturu, ali u kojem se vremenskom roku zapravo može očekivati prava, jasna situacija oko samog Agrokora? Pa prije svega treba reći da kad prespavamo par dana ili par tjedana, onda ćemo možda misliti da nije trebalo apsolutno stvarati ovu dramatiku. Kad gledamo sada nagodbu, koja je jedino mogla i biti takva, prije svega da kažem da je dobro da je nagodba postignuta. Drugo, dobro je da je se spriječilo blokiranje Agrokorovih kompanija, ali samog Agrokora, i onda bi nastao stampedo i puno bi veće negativne posljedice bile, ali to se sve moglo napraviti sa predstečajnim zakonom, sa predstečajnom nagodbom. Danas kad gledamo ko preuzima Agrokor, preuzimaju financijske institucije, dominantno i ruske banke. A sjetimo se na početku, koliko je bilo vidljivo iz njihovih ponašanja, ruske banke su bile voljne da u onom trenutku kad je Agrokor bio pred blokadom, da uđu u Agrokor, čak su izabrali i našli onoga koji će biti savjetnik, voditelj, onaj glazbeni, kako sve sam... Alvarez, da. I međutim, to je sve naglo prekinuto i vlada je donijela lak s Agrokor, imenovala izrednog povjernika, odnosno predložila Trgovačkom sudu. I sad smo napravili čitavi krug da smo ponovo došli da je većinu najviše udjela u budućem Agrokoru imaju ruske banke. I sad što gospodin Grčić kaže ko će to financirati, koje su kamate, pa će financirati oni koji su zapravo i preuzeli Agrokor. Doduše, tu postoje propisi o bankarskom poslovanju, o financiranju, koliko banka se može izložiti u nekoj kompaniji, ali kad gledamo susret, kada je bila predsjednica naša kod gospodina Putina, i sjedio je tamo direktor Sberbanke i VTB banke, pa je pitao koliko ste u Agrokoru rezervirali, izgubili. On je rekao negdje oko milijarde. Pa je li vama problem milijarda? Hoću reći kojim se to iznosima radi. Kad sve čitavi ovaj proces pogledamo, de facto došli smo na početku kako je se i nazirao da bude proces. Kreditor ili vjerovnici koji su bili najveći, oni su to htjeli preuzeti. A sada kroz čitavi ovaj proces i svi paniku, euforiju, negativne aspekte, zapravo smo došli u tu situaciju. Dobro je zbog lex Agrokora što nije došlo do blokade, ali velim, to se isto moglo napraviti na drugačiji način, ali dobro što je se tako napravo. Što se tiče vrijednosti Agrokorovi firmi na tržištu, u lex Agrokoru po meni bila je greška što nije napisana klauzula da sva buduća dugovanja, ovi krediti koji će doći za godinu, tri, pet, ne dolazi isti čas. Kad bilo kojoj kompaniji dođu krediti koje je trebala platiti za pet ili dvije ili deset godina, dođu isti čas, to je veći udar na firmu nego što bi bila ove blokade dobavljača ili oni mali vjerovnika. Tako da zapravo vaše pitanje je bilo što sad slijedi. Slijedi poznati proces. Trgovački sud će u roku 15 dana mora sazvati prave ove vjerovnike po njihovim udjelima da se legitimiraju, da potpišu nagodbe. Kasnije ide preuzimanje od strane vjerovnika sukladno udjelima koje smo već vidjeli u stvaranju, da tako kažem, novog Agrokora. E sad sve ovisi o nagodbi. To je neka vrsta dioničarskog ugovora gdje oni koji su potpisali nagodbu, a imaju potraživanja, sa postotkom od 39% do 0,1% sudjelovat će u budućem Agrokoru. Oni postižu nagodbu ili sad neki udjelničarski ili dioničarski ugovor kako će se ponašati sljedećih godina. Mislim, čak sam negdje čuo sinoć da su oni dogovorili kako će se ponašati sljedeće tri godine. Da neće biti otpuštanja radnika, da neće biti prodaje udjela i tako dalje. Odnosno, predviđaju da će raditi na konsolidaciji sada novog Agrokora, kako se gotovo zvao. I vjerojatno su tamo predvidjeli neke ciljeve. Recimo, ako neko običajno je tako, ako neko želi prodati svoj udjel, ovo još nisu dionice, to su neke vrste udjela, onda je valjda uvijek pravilo da mora to prvo ponuditi nekom iz grupe kad dođe mogućnost da se počne rješavati udjela. Sljedeća stvar, nitko od njih nije od tog posla.
Oni su svi financijeri. Oni financiraju poduzetnike, ljude koji se bavi nekim poslom, proizvodnjom hrane, prerađivačkom industrijom, trgovinom. I oni će u svakom slučaju u fazi konsolidacije novog Agrokora gledati okolo ili će primati ponude zainteresirani za koji su zainteresirani da preuzmu neki dio Agrokora ili cijeli Agrokor. Postoji li neka odredba da se parcijalno ne mogu prodavati kompanije u nagodbi kako sada vidimo? Pa mislim za prve tri godine ne. Ali kako ja predviđam, ovdje će najveći, a to su ovi financijaši i ovi ruske banke, oni će se vjerojatno dogovoriti sa ostalim nekim vjerovnicima da dođu u puno dominantniju poziciju. Puno dominantnija pozicija je preći preko 51% po zakonu o trgovačkim društvima i tako dalje. Tako da će onda oni u roku te tri godine izvršiti tu konsolidaciju ili pribilježili se za buduću konsolidaciju vlasništva nakon tri godine ako su takav lock-up napravili. I ona će dalje raditi na prodaju svoju udjel i rješavanje s kompanije i vraćat će se u svoj posao čistog financijera, kreditora, investitora i tako dalje. Tko je najbolje prošao u ovoj nagodbi? Čini se da je to roll-up kreditori koji su stekli vlasništvo, a vjerovatno će i na neki način svoj udio financijski kapitalizirati. Pa prvo postoje dvije najbolje. Najbolje su prošli ovi mali dobavljači kojima je plaćeno najveći. Znači, najbolje su prošli oni kojima je plaćeno od 80 pa više do 100% potraživanja, jer ako radimo sa razlikom u cijenu u tim poslima oko 20%, znači ako ste naplatili 80% potraživanja, vi ste pokrili troškove, niste na gubitku, niste zaradili, niste izgubili. Drugo su, po svemu sudeći, ovi koji su roll-up kreditirali uz te uvjete 1:1 ili 1:2, plus ta kamata i plus prioritet naplate. I treća stvar, po meni, savjetnici su prošli tu vrlo dobro zaradili, jer taj posao po meni baš i ne vidim da bi trebao biti toliko plaćen, 80 miliona eura. Sjetimo se za cijelu kompaniju kad izvanredni povjerenik posudio 80-100 miliona eura da preživi kompanija, to je bilo veliko čudo, veliko dostignuće s jedne strane, a s druge strane vidimo da su savjetnici uzeli će uzeti tolike novce. Sad to je iskorištena ta jedna, da tako kažem, situacija koja je i po meni umjetno proizvedena krizna situacija. Ja sam bio nekoliko puta u sličnim situacijama. Vi kad radite te poslove kao menadžer ili kao savjetnik ili ne znam tako dalje, vi ne pretovarate te puste milijune. Vi samo gledate papire. Većinu tih papira su radili radnici Agrokora. To su dobri radnici, knjigovođe, financijaši, računovođe i tako dalje. Tako da po meni ta naknada za savjetnike je dosta ovako, da kažem, po sumnju ispravnosti tako velike naknade. Znači, realno su dobro prošli mali dobavljači koji misle da su plaćeni 100% i neki drugi koji su plaćeni 80%, savjetnici i roll-up financijeri. Pogledajte koliko je tu situacija. Hrvatska se moći da naći nekog investitora za 5-10 miliona eura. To traje godinama da nekog privučemo, a ovdje smo preko noći dobili nekog koji će dati milijarde eura. Tako da i to baca malo sjenu na kako je se zapravo radilo. To će se biti predmet buduće rasprave. I druga je stvar, postavlja se pitanje, kad smo mi radili analize po onim bilancama koje su dostupne, postavlja se pitanje zašto je uopće trebalo milijardu i mislim 60 miliona eura, kad smo mi računali za ove sve obveze koje su pokrivene i koje su trebali pokriti se, to je negdje oko 400 miliona. Isto tako, zašto se trebalo otkupljivati bankarske kredite koji su bili unutra, dospjevali su za par godina. Tako da će to biti jedna zanimljiva analiza, da se vidi što se radilo, kako se radilo, i to će biti jedan dobar materijal kao pouka za budućnost i za slične situacije, što je dobro, a što nije dobro i što je moglo biti napravljeno bolje. Zašto je Adris toliko dugo i uporno osporavao nagodbu i na kraju priopćio kako će tek biti vidljivo je li ova nagodba tvrde nije poštena ni pravedna, a postavljaju onda i zanimljivo pitanje je li nagodba bila u hrvatskom nacionalnom interesu? Prvo, teško je to reći, koje su njihove pozicije, interesi, kakve su imali ugovore sa Agrokorom, kakve su imali kolaterale, garancije, da li su bili na otvoreno ili su na otvoreno posuđivanje ili nešto drugo. Drugo, čini mi se da su oni financirali sa 800 miliona
koliko sam čuo, njima je bilo ponuđeno 20%. Oni su tu se osjećali zakinuto, nepravedno. Misli su da mogu bolje i postići. Bio je tu i Frank i Agram grupa. Oni su naravno do zadnjeg časa, do prezadnjeg časa, pokušali popraviti svoju pregovaračku poziciju i steći što bolju poziciju u budućoj nagodbi. Međutim, kad su shvatili da to baš i neće ići puno bolje, oni su prihvatili. Adris grupa vjerojatno misli da će postići puno bolje u sudskom sporu koji će vjerojatno slijediti nakon prihvaćanja ove nagodbe. Koliko sudskih sporova možemo očekivati iz sadašnje perspektive? Pa to je teško reći. Dobro je da je se vratila VTB banka i Sber banka, to bi bio najveći spor, budući da je međunarodni i po vrijednosti je najveći. Ja sam to i u ovom studiju pozdravio kad su oni se vratili. Tako da je glavni spor će po svemu sudeći biti Adris i vjerojatno bit će još neki broj sporova koji neće toliko biti značajni niti dovoditi u opasnost ili štetu za ovu nagodbu. Ako bi i nagodba izgubila spor, da tako kažem, sa Adrisom, mislim to ne bi narušilo nagodbu jer to čini, ne znam, oko 1-2% ukupne vrijednosti nagodbe u kojoj se radi. Kakva je sada pozicija bivšeg vlasnika Ivice Todorića i njegovih sporova koji se vode? Što se tiče samog vlasništva, po svemu je jasno zapravo da su obaveze puno veće nego imovina, kapital, tako da svi dioničari, bez dobro kakvoj poziciji bili, oni ostaju bez ičega, koliko je meni to jasno. Mislim, nakon ove nagodbe, da neće ostati ništa neće ostati vrijednost imovine je veća od ovih obaveza koje su postignuti u nagodbi, tako da je to jedna standardna situacija na tržištu kapitala. Ako ste dužni više vjerovnicima nego što je vrijednost imovine kapitala, ostajete bez išta. To je jedna jednostavna, da tako kažem, situacija. Znači, po mojoj prosudbi je apsolutno dionice više ne vrijede nula. A samo vlasništvo i način na koji će se obaviti tranzicija vlasništva? Pa tranzicija se vlasništva odvija u skladu sa Lex Agrokorom i trgovački sud to provodi. Kad dođu vjerovnici sa svi ti par tisuća stranica popisa dugovanja, potraživanja imovine, trgovački sud podvuče crtu i vidi da zapravo je kapital bivšeg vlasnika. Nova kompanija Holding osniva se u Nizozemskoj. Zašto? Koliko će uopće i Hrvatska moći utjecati ili kontrolirati na procese koji se događaju? Holding, društvo bit će u Hrvatskoj. Znači, ona će biti hrvatska pravna osoba, radit će po hrvatskim propisima, zakonima, ali vlasnik će biti po svemu sudeći iz Nizozemske. To će biti jedno holding društvo, a opet udjeli u tom holdingu bit će, kako sam shvatio, neka zaklada. A to je sve zbog, s jedne strane, zbog poreza, da porezi se plaćaju manje ako uopće bude dobiti u ovim prvim godinama. I s druge strane, što anglosaksonsko pravo koji potiče na englesko i nizozemsko, prvenstveno štiti investitora. Dok je germanska... Kad govorite o tim porezima, što to konkretno znači? Da će eventualnu dobit ili porez na dobit zapravo vlasnici plaćati u Nizozemskoj, ne u Hrvatskoj? Što se tiče Hrvatske, ona će u Hrvatskoj plaćati, ali iznose tu dobiti. Sad ovisi o tome da li ima zakon o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja, onda se ne plaća dvostruka dobit, ne plaća se dvije zemlje dobit, ali zapravo u skladu s tim zakonom, ako je porez manji u Nizozemskom, onda strani vlasnik može odnijeti dobit i plaćati u onoj zemlji u kojoj manja porezna stopa. Čini mi se da u Nizozemskom nije opća porezna stopa, nego imaju, tako da kažem, po kantonima. Oni da privuku investitore kod sebe, onda propisuju manju poreznu stopu na dobit. Što je sa trgovačkim sudom i njegovom ulogom sada? Može li doći do bilo kojeg problema ili osporavanja dijelova nagodbe? Pa u svakom slučaju on će sazvati tu jednu najveću sjednicu ili kako vjerovnike, oni će svi to trebati potpisati. Ako potpiše u skladu sa Lex Agrokorom 67%, tako nekako, oni će staviti dalje u proceduru tu nagodbu. Nakon toga izdaje žalbeni postupak. Kako se u okviru žalbenog postupka potvrdi da je žalba u pravu, onda se sve zapravo vraća na početak, ide nova nagodba, ali u ovom slučaju bi to onda bilo čisto, mislim, po stečajnom zakonu.
Kad govorimo o samom načinu na koji je donijeta nagodba, zašto se ipak ostavila ta sumnja ili mogućnost da se osporava sama nagodba činjenicom da ju je izglasalo privremeno, a ne stalno vjerovničko vijeće? Pa to će vjerojatno adresje na to ići zapravo po svim, da tako kažem, prirodnim trgovačkim zakonom, stečajnim zakonima, zapravo pravi vjerovnici glasaju prema priznatim udjelima u dugovanju kompanije. Tako da će tu biti sumnja. Tu će se ići na čisti stečajni zakon da se tu nije slijedila jedna pravednost ili zakonitost prema temeljnim stečajnim zakonima. Jer ovdje, čini mi se, izvanredni povjerenik je birao privremeno stečajno vijeće pod izlikom da se još nisu utvrdilo, da se još nije utvrdilo koliko su u udjelu dugovanja Agrokor sudjeluje koja kompanija. Tako se može dogoditi da kompanija koja ima puno veće udjele nema svog zastupnika u privremenom vijeću, a kompanija koja nema nikakav udjel i čiji je dug u međuvremenu plaćen, sudjeluje i odlučuje o onome koji ima veće potraživanje ili veliko potraživanje. To će biti najglavniji predmet spora. Da li je privremeno vjerovničko vijeće bilo stvari, da tako kažem, ravnomjerno, imenovano, pošteno, da li je zastupao prave vjerovnike. Jer na kraju, kad dođeš intencija iz stečajnog zakona, da u stečaju imaju udio ili moć, da tako kažem, prema visini potraživanja relativno. Ovdje se može pokazati da su odlučivali ljudi kojima je možda i plaćeno u međuvremenu sve, ali oni kompanije koje su imali velika potraživanja nisu mogli odlučivati o budućoj nagodbi. Gospodine Jurčiću, hvala vam na razgovoru.